Šesto poglavlje. Klerval mi je tada dao u ruke sljedeće pismo. Bilo je od moje Elizabeth. Najdrži moj bratiću, ti si bolestan, teško bolestan. I čak ni usrena pisma dragoga dobroga Henrya nisu dovoljna da me smire kad si ti u pitanju. Zabranjeno ti je pisati, držati pero u ruci. A ipak, jedna je riječ od tebe, dragi Viktore, potrebna da ublaži naša strahovanja. Dugo sam očekivala da sljedeća pošta donese taj redak i uspjela sam odvratiti ujaka od putovanja u Ingolstadt. Spriječila sam ga da se izloži neudobnostima, pa možda i pogiblima tako dugog putovanja. A ipak, koliko sam puta zažalila što ga ne mogu poduzeti sama. Zacijelo je dužnost da te njeguje na bolničkoj postelji zapala neku potkupljivu staru bolničarku, koja nikako nije mogla biti kadra pogoditi tvoje želje, niti mu udovoljiti onako brižno i nježno kao što bi to mogla tvoja jadna sestrična. Međutim, to je sad prošlost. Klerval piše da ti je sve bolje. Usrdno se nadam da ćeš uskoro svojom rukom potvrditi tu vijest. Ozdravi i vrati nam se. Naći ćeš sretan, vedar dom i prijatelje koji te nježno ljube. Zdravlje je tvog oca krepko i jedino što želi je da te vidi, da se uvjeri kako ti je dobro. Tada više nikakva briga neće zasjeniti njegovo dobročudno lice. Kako će ti biti drago vidjeti koliko je napredovao naš Ernest. Sada mu je 16 godina i prepun je poleta i energije. Želi biti pravi švicarac i služiti svojoj zemlji u inozemstvu. Ali ne možemo se sad udjeliti od njega, barem dok nam se ne vrati njegov stariji brat. Mom se ujaku ne mili pomisao na vojnu karijeru u nekoj dalekoj zemlji. Ali Ernest nikad nije imao tvoju sposobnost da se posveti knjizi. Za njega je učenje isključivo odratan ropski lanac. On vrijeme provodi u prirodi, penje se po brdima ili vesla na jezeru. Strahujem da će se pretvoriti u besposličara, ne popustimo li njegovoj želji i prihvatimo da se bavi zvanjem koje je sam odabrao. Osim što su naša draga djeca narasla, malo se što promijenilo otkako si nas napustio. Modro jezero i snijegom zaodjevene planine, to se nikad ne mijenja. A držim da isti nepromjenjivi zakoni upravljaju i našim smirenim domom i našim zadovoljnim srcima. Moji skromni poslovi zaokupljaju me i zabavljaju. A za sve sam svoje napore nagrađena kad vidim oko sebe samo sretna, prijazna lica. Otkako si otišao, došlo je tek do jedne promjene u našem malom kućanstvu. Sjećaš li se kojom je prilikom Justine Moritz ušla u našu obitelj? Vjerojatno se ne sjećaš. Stoga ću ti u nekoliko riječi ispričati njezinu povijest. Madame Moritz, njezina majka, bila je udovica sa 4 djece, od kojih je Justine bila 3. Ta je djevojčica oduvijek bila miljenicom svoga oca, ali nekom čudnom izopačenošću prirode njezina je majka nije podnosila i, poslije smrti Madame Moritz, vrlo je loše s njom postupala. Moja je tetka to uočila, a kad je Justina vršila 12 godina, uspjela je nagovoriti majku djevojčice da je dopusti živjeti u našoj kući. Republikansko ustrojstvo naše zemlje omogućuje jednostavnije i sretnije ponašanje od onoga koje je prevladavao u velikim monarhijama što nas okružuju. Stoga je razlika između različitih staleža njezinih stanovnika manja, a ponašanje nižih staleža, budući da nisu ni tako siromašni ni tako prezreni, profinjenije je i zaista čudoredno. Biti sluga u Ženevi ne znači isto što i biti sluga u Francuskoj ili Engleskoj. Justine, primljena na taj način u našu obitelj, naučila je dužnosti služavke, položaja koji u našoj blaženoj zemlji ne uključuje pojam neobrazovanosti i žrtvovanje dostojanstva ljudskog bića. Justine je, kao što se možda sjećaš, oduvijek bila tvoja miljenica. Pamtim kako si jednom primijetio da bi, u slučaju da si loše raspoložen, jedan Justinin pogled znao raspršiti to neraspoloženje. Iz istog razloga koji navodi Ariosto govoreći o Anđelikinoj ljepoti. Izgledala je tako otvorena i sretna. Moja je teta osjećala silnu privrženost prema njoj, što je navelo da je omogući naobrazbu koja je uvelike nadmašila njezinu prvotnu nakanu. To je dobročinstvo uzvraćeno punom mjerom. Justine je bila najzahvalnije stvorenje na svijetu. Ne mislim time reći da je to izrekom spominjala. Nikad s njezinih usana nije sišla ni jedna riječ o tome. Ali po njezinim se očima jasno vidjelo kako zamalo obožava svoju zaštitnicu. Premda je po naravi bila vesela,
i u mnogo čemu lakomislena, ipak je obraćala najveću pozornost svakoj kretnji moje tete. Držala je uzorom pravog savršenstva i trudila se da oponaša njezin način govora i vladanje, tako da me i sada često podsjeća na nju. Kada je moja draga teta umrla, svi su bili odvid zaokupljeni vlastitom tugom da primijete jadnu Justine, koja je u bolesti njegovala s najvećom brigom i nježnošću. Jadna se Justine teško razboljela, ali čekala su još mnoga iskušenja. Jedan po jedan poumirala su joj sva braća i sestre i njezina je majka, s iznimkom svoje zanemarene kćeri, ostala bez djece. Žena je stala osjećati veliku grižnju savjest. Počela je vjerovati kako je smrću njezinih miljenika nebesa kažnjavaju za njezinu pristranost. Bila je rimokatolkinja i vjerujem da je njezin ispovjednik učvrstio u tom mišljenju. Dosljedno tome, nekoliko mjeseci nakon tvog odlaska u Ingolstadt, Justine je od svoje majke pokajnice dobila poziv da se vrati kući. Jadna djevojka. Gorko je plakala kad je napuštala našu kuću. Silno se izmijenila poslije smrti moje tete. Tuga je smekšala i unijela neku privlačnu blagost u njezino ponašanje, koje se dotad odlikovalo živahnošću. Boravak u majčinoj kući nije bio takve naravi da bi je mogao povratiti nekadašnju veselost. Jadna je žena bila vrlo kolebljiva u svom pokajanju. Ponekad bi priklinjala Justine da joj oprosti njezin ružan postupak, ali mnogo je češće optuživala kako je skrivila smrt svoje braće i sestre. Neprestano izjedanje napokon je potkopalo zdravlje Madame Moritz, što je isprva pojačalo njezinu razdražljivost, ali sad je našla svoj mir za vječna vremena. Umrla je pri prvom naletu studeni, u početku prošle zime. Justine nam se vratila i uvjeravam te da je nježno ljubim. Vrlo je pametna i draga i neobično lijepa. Kao što već rekoh, njezino me držanje i izraz neprestano podsjećuje na moju dragu tetu. Moram ti također, dragi bratiću, kazati nekoliko riječi o našem Williamu, da ga samo možeš vidjeti. Vrlo je visok za svoju dob, ljubkih, nasmijanih modrih očiju, tamnih trepavica i kovrčave kose. Kad se smiješi, dvije mu se jamice pojavljuju na obrazima koje se rumene od zdravlja. Već je dosad imao jednu ili dvije ženice, ali najmilija mu je Louisa Biron, dražesna mala djevojčica koja je navršila 5. godinu. A sada, dragi Viktore, sigurna sam da želiš sebi priuštiti mali užitak u govorkanjima o dobrim ljudima iz Ženeve. Ljubka gospođica Mansfield već prima čestitke za svoje skoro vjenčanje s mladim Englezom, gospodinom Johnom Melbourneom. Njezina ružna sestra Manon udala se protekle zime za gospodina Duvillarda, bogatog bankara. Tvoj najdraži suučesnik, Louis Manoi, mnogo je pretrpio nakon Clervalova odlaska iz Ženeve, ali već je povratio dobro raspoloženje i priča se kako će se uskoro oženiti vrlo živahnom, zgodnom francuskinjom Madame Taverny. Ona je udovica i mnogo starija od Manoira, ali svi su se njome oduševili i vrlo je omiljena. Pisanje me dovelo u bolje raspoloženje, dragi bratiću, ali moje se strepnje vraćaju sada kada završavam. Piši nam, najdraži Viktore, jedan redak, jedna riječ bit će za nas pravi blagoslov. 10.000 puta hvala Henriju na njegovoj dobroti, njegovoj ljubavi i njegovim brojnim pismima. Iskreno smo mu zahvalni. Adieu, bratiću moj. Čuvaj se i preklinem te. Piši. Elizabeth Lavenza, Ženeva, 18. ožujka. Draga Elizabeth, uskliknuo sam kad sam pročitao njezino pismo. S mjesta ću je pisati i osloboditi ih tiskobe koju očito osjećaju. Pisao sam. I taj me napor silno izmučio, ali moj oporavak već započeo i napredovao je bez zastoja. Nakon 14 dana već sam mogao izići iz svoje sobe. Jedna mi od prvih dužnosti po ozdravljenju bila predstaviti Clervala nekolicini profesora na mom fakultetu. To me stajalo strahovitih muka, pogubnih po rane što sam ih nosio na duši, još od one kobne noći, završetka mojih napora i početka mojih nevolja. U meni se rodio žestok otpor i prema samom imenu filozofije prirode. Kad sam u svemu drugome već bio potpuno zdrav, sam pogled na neki laboratorijski instrument nanovo bi izazvao mučne simptome živčane napetosti. Henry je to opazio i uklonio mi sve instrumente s očiju. Preselio me u drugi stan, jer je shvatio kako sam ispunjen odbojnošću prema prostoriji koja mi je nekoć bila laboratorij.
Ali sva se ta Klervalova briga pokazala uzaludnom kad sam počeo posjećivati profesore. Dok je gospodin Waldman hvalio, dobročudno i srčano, najvjerojatnije jedna mi je od prvih dužnosti po ozdravljenju bila predstaviti Klervala nekolicini profesora na mom fakultetu. To me stajalo strahovitih muka, pogubnih po rane što sam ih nosio na duši. Još od one kobne noći, završetka mojih napora i početka mojih nevolja, u meni se rodio žestok otpor i prema samom imenu filozofije prirode. Kad sam u svemu drugome već bio potpuno zdrav, sam pogled na neki laboratorijski instrument nanovo bi izazvao mučne simptome živčane napetosti. Henry je to opazio i uklonio mi sve instrumente s očiju. Preselio me u drugi stan jer je shvatio kako sam ispunjen odbojnošću prema prostoriji koja mi je nekoć bila laboratorij. Ali sva se ta Klervalova briga pokazala uzaludnom kad sam počeo posjećivati profesore. Dok je gospodin Waldman hvalio, dobročudno i srdačno, nevjerojatan napredak koji sam postigao u prirodnim znanostima, osjećao sam se kao na mučelima. Uskoro je zamijetio kako mi je ta tema neugodna, ali budući da nije mogao pogoditi pravi uzrok, pripisao je moje osjećaje skromnosti i prešao s teme moga usavršavanja na same prirodne znanosti, u želji, što mi je bilo posve očito, da me uvuče u razgovor. Što sam mogao učiniti? Želio me ugoditi, a mučio me. Osjećao sam se kao da predame brižljivo polaže jedan po jedan one instrumente koji će kasnije biti upotrebljeni da izazovu moju polaganu i okrutnu smrt. Koprcao sam se pod njegovim riječima, a ipak nisam imao smionost ni pokazati bol koju sam osjećao. Klerval, kojega su oči i čustva uvijek znala vrlo brzo razaznati osjećaje njegovih bližnjih, otklonio je temu navodeći kao ispriku svoje potpuno nepoznavanje predmeta. I razgovor je krenuo nešto općenitijim smjerom. Zahvaljivao sam svom prijatelju od srca, ali ništa nisam rekao. Jasno sam vidio kako je iznenađen, ali ni u jednom trenutku nije pokušao izvući moju tajnu iz mene. Premda sam ga volio, mješavinom nježnosti i poštovanja koje nije bilo granica, ipak se nisam mogao prisiliti da ga upoznam s onim događajem što mi je tako često bio nazočan u sjećanju i koji će se, strahovao sam, prenese li se još kome, samo još dublje u nje utisnuti. S gospodinom Krempom nije bilo tako lako izaći na kraj. U mom tadašnjem stanju gotovo neizdržljive osjetljivosti, njegove su me grube, neuvijene pohvale još više boljele od dobročudnog odobravanja gospodina Waldmana. Kragu i taj momak, povikao je. Da, znate, gospodine Klerval, da nas je on sve nadmašio. Da, nemojte se čuditi. To je istina. Mladić koji je još prije nekoliko godina vjerovao u Cornelijasa Agripu čvrsto kao u evanđelje, sada je izbio na čelu sveučilišta. I ako ga neko brzo ne makne, svima nam se loše piše. Da, nastavio je, primijetivši patnju u mom licu. Gospodin Frankenstein je skroman, što je izvanredna vrlina u mladome čovjeku. Mladi ljudi moraju biti bojažljivi, znate, gospodine Klerval. I ja sam bio takav u mladosti, ali to se vrlo brzo potroši. Gospodin Krem se tada upustio u hvalospjeve samome sebi, što je na sreću svrnulo razgovor s predmeta koji mi je bio tako mučan. Klerval nikad nije imao razumijevanja za moje sklonosti prema prirodnim znanostima i njegove književne preokupacije bile su posve različite od onoga što je mene zanimalo. Došao je na sveučilište s namjerom da potpuno savlada orijentalne jezike te tako stvori pristup području na kojem će se ostvariti plan za život kakav je sebi zacrtao. Budući da je čvrsto odlučio kako neće odabrati zvanje koje ne uključuje slavu, svrnuo je pogled prema istoku, koji je pružao prostora njegovu poduzetnom duhu. Perzijski, arapski jezik i sanskrt potpuno su mu zaokupili pozornost i nije me bilo teško nagovoriti da ja započnem isti studij. Besposlica mi je oduvijek bila nesnosna, a sada, kada sam želio pobjeći od razmišljanja i kad sam zamrzio svoj raniji predmet proučavanja, osjetio sam silno olakšanje što sam postao suučesnikom mome prijatelju. I u dijelima orijentalista našao sam ne samo pouku, već i utjehu. Nisam se poput njega upuštao u analitičko upoznavanje njihovih narječja, jer nije mi bila namjera iskoristiti ih za bilo što drugo osim za privremenu razonodu. Čitao sam samo da bi ih shvatio značenje, a oni su mi obilno nadoknađivali trud. Njihova sjeta smiruje, a njihova radost uzdiže, u mjeri u kojoj to nikad nisam iskusio s piscima bilo koje druge zemlje. Kad čitaš njihove tekstove, čini se da život se sastoji od toplog srca i ružičnjaka,
od smješka i namrštena čela pravednog neprijatelja i vatre u kojoj izgara tvoje vlastito srce. Koliko se to razlikuje od muževne i junačke poezije Grčke i Rima. Ljeto je proteklo u takozvanim zanimanjima i moj povratak u Ženevu bio zakazan za kasniji dio jeseni, ali kako me nekoliko neprilika spriječilo da otputujem na vrijeme, stigla je zima i snijeg. Ceste su postale neprohodne i moje putovanje moralo pričekati naredno proljeće. To mi je odgađanje vrlo teško palo jer sam od srca čeznuo da vidim svoj rodni grad i svoje mile prijatelje. Odgađao sam odlazak tako dugo, ponajviše stoga što sam se skanjivao ostaviti Klervala u nepoznatom gradu, prije nego što je upoznao i jednog od njegovih stanovnika. Zima je, međutim, protekla u vedrom raspoloženju. I premda je proljeće neobičajeno kasnilo, kad je jednom nastupilo njegova ljepota obilno nadoknadila prvotno otezanje. Mjesec svibanj već je bio započeo i jednog sam dana očekivao pismo. Mjesec svibanj već je bio započeo i svakoga sam dana očekivao pismo koje će odrediti datum mog odlaska. Kad je Henry predložio da odamo na izlet u okolinu Ingolstada, što bi mi pružilo priliku da se osobno oprostim od kraja koji sam tako dugo nastavao, radosno sam se složio s tim prijedlogom. Ja sam ljubitelj pješačenja, a Klerval mi je oduvijek bio najmilije društvo na takovim šetnjama, na koje sam nekoć odlazio diveći se ljepotama mojeg zavičaja. Proveli smo 14 dana tumarajući po okolini. Zdravlje mi se i raspoloženje već odavno bilo vratilo i sad je crpilo dodatnu snagu iz krepkoga zraka koje sam udisao, iz izbivanja u prirodi tijekom našega pješačenja i iz razgovora s mojim prijateljem. Moje me bavljenje znanošću nekoć odvojilo od mojih bližnjih i učinilo me nedruštvenim, ali Klerval je uspio djelovati na moja plemenitija čustva. Naučio me iznova uživati u pogledu na prirodu i na vedra dječja lica. Divni moj prijatelju, kako si me ti iskreno volio i koliko si se trudio uzdići mi duh da bude na istoj razini s tvojim. Moje sebično zanimanje ograničilo me i zarobilo, dok tvoja nježnost i srdačnost nije ponovno ugrijala i otvorila moja čutela. Postao sam opet ona sretna osoba koja prije nekoliko godina, ljubljena od svih i sklona svima, nije imala ni jedne brige ni tužne misli u glavi. Tada je vedra, neživa priroda imala moć da u meni izazove najčarobnije osjećaje. Modro nebo i zelene livade ispunjale su me zanosom. Godišnje je doba bilo uistinu božanstveno. Proljetno je cvijeće cvalo u živicama, dok su cvjetovi ljeta već pupali. Nisu me mučile misli koje su me proteklih godina, ma koliko ih se nastojao osloboditi, tištale poput nesavladivog vremena. Henry je uživao u moje radosti i iskreno sudjelovao u mom raspoloženju. Trudio se da me zabavi, dok je izražavao osjećaje što su mu navirali iznutrine. Zapanjilo me bogatstvo njegova duha u tim prilikama. Razgovor mu je bio silno maštovit i često je, oponašajući perzijske i arapske pisce, izmišljao čudesne priče pune fantazije i strasti. U drugim je prilikama ponavljao moje omiljene pjesme ili me uvlačio u rasprave u kojima je iskazivao izvanrednu domišljatost. Vratili smo se na naš fakultet jedne nedjelje poslijepodne. Seljaci su plesali i svi ljudi koje smo susretali činili su nam se veselima i vedrima. I moje raspoloženje bilo izvrsno, te sam grabio naprijed ispunjen nesputanom radošću i veseljem.